U okviru realizacije Test Before Invest usluge Edi Hadrije projekta za regionalnu razvojnu agenciju Primorsko-goranske županije Prigoda, kreiran je tehnološki demonstrator i platforma koja omogućava prikupljanje podataka o objavljenim natječajima, dakle za financiranje, bilo iz europskih ili hrvatskih izvora, i omogućava analitiku tih natječaja i proaktivno informiranje korisnika, odnosno pretplatnika koji su dakle pretplaćeni, koji bi bili pretplaćeni na taj servis Prigode. Dakle, demonstrator je prilično kompleksan, ima nekoliko komponenti. Glavna komponenta je takozvani harvester, odnosno komponenta koja omogućava prikupljanje podataka sa weba u određenim vremenskim intervalima, analitiku tih podataka, spremanje, odnosno pohranu podatka u vlastitu bazu podataka i nakon toga analitiku i proaktivno obavještavanje zainteresiranih korisnika, odnosno pretplatnika te platforme. Pa pogledajmo kako to izgleda. Dakle, aplikacija je web bazirana, ima nekoliko modula. Glavni modul je agent koji služi za analizu natječaja. Dakle, svi natječaji se web po nekakvoj frekvenciji pretraživanja, vrši se pretraživanje weba, i podaci koji su pronađeni u natječajima se pohranjuju zapravo u tu bazu znanja. Možemo pogledati zapravo ovdje i statistike, znači sustav funkcionira u realnom vremenu i nakon pretraživanja dobijemo generalnu statistiku o natječajima koji ističu u nekom razdoblju, dakle to su one natječaje gdje postoje relativno bliski rokovi kada ti natječaj završavaju. Ovdje u ovom slučaju se vidi da je nekakav čitav niz natječaja završava 18.9. Ovdje se vidi i statistika koja pokazuje koliko je izdavatelja, u ovom slučaju vidimo da su kod nas u našem slučaju Uprava za potpore poljoprivredi i ruralnom razvoju nekako najaktivnija, i onda imamo određena, tu su dana i vremena u kojima se zapravo natječaji objavljuju i koliko traju tipični natječaji. Velika većina je, evo kako možemo vidjeti, to trajanje godinu dana. Može se gledati ovdje broj natječaja po ciljanim skupinama gdje ih ima i nekakvi trendovi natječaja po tjednima, dakle to su kada i koliko se objavljuju pojedini natječaji. Tako da, generalno gledano, postoji zapravo prilično jasna statistika što se sa natječajima događa i kako se na njih može javljati. Također je napravljena komponenta koja omogućava izradu tjednog newslettera, dakle to je jedna tjedna informacija koja daje nekakvu opću sliku o tome što se zapravo događa, i taj newsletter se može dakle preuzeti ili se može proaktivno slati. On pokazuje koji natječaj, znači to je generalna informacija, koji se natječaji otvoreni, koji ističu, i to onda omogućava zapravo da se dosta precizno da se ne može dogoditi situacija da neki, dakle da promakne nam nekakav natječaj. Sljedeća komponenta koja je zanimljiva, to je stranica kojom je definirane su frekvencije, znači koje web stranice se pretražuju, koji su to linkovi, i ono što je važno, definirana je frekvencija pretraživanja, da li je to u nekim slučajevima dnevno, tjedno, mjesečno, znači s obzirom da neki natječaj ima različite frekvencije, dakle objave tih natječaja. Ovdje se vidi i popis na kojem se nalaze znači što će se pretraživati. Kroz administrativno sučelje se može dodavati unutar toga popisa, može se popis proširivati, dodavati nove elemente, dakle jednostavno jedan Excel se editira i uploada se taj novi Excel na platformu. Unutar samog sustava, osim tih automatizama koji postoje, koji izvještavaju pretplatnike o tim novostima, moguće je pokrenuti i nekakvu ad hoc analizu, dakle možemo odabrati neku specifičnu, ja bih rekao neki specifični slučaj natječaja koji nas zanima, i onda možemo na osnovu toga vidjeti koji je to tip natječaja, možemo gledati određene detalje poziva unutra i možemo napraviti jednu precizniju, ja bih rekao, analizu tih materijala. Dakle, ovdje postoji također jedna AI komponenta koja dakle kreira tu analizu
znači iz tih iste baze podataka pokupi, dakle izvuče te podatke. Evo ovdje sad jedan primjer, dakle ovo je jedna situacija u kojoj se nije moglo zbog nekog razloga pristupiti portalu. Probat ćemo odabrati neki drugi slučaj, uzet ćemo ne znam, nešto ovako. I sad ćemo probati napraviti analizu tog natječaja. Dakle, jedna od najčešćih izazova i problema koji se pojavljuju je to da ti izvori informacija koje su u najvećoj mjeri web bazirani, web stranice, da u nekom trenutku nisu dostupne ili nemoguće pristupiti tim podacima i slično. Ovo je sad jedan primjer te analize, dakle, u ovom slučaju pristup toj stranici je bio uspješan, prikupljeni su podaci, dan je određeni sažetak tih informacija i sa tim sažetkom se ažurira lokalna baza znanja. Tako da je kod nekog sljedećeg pretraživanja i traženja informacija više neće biti potrebno ponovno ulaziti. I naravno ovaj sažetak se može poslati mailom na dakle osobi koja želi dobiti ovo u jednom tiskanom formatu. Zaključno možemo reći da je ova aplikacija pokazala, ovaj tehnološki demonstrator je pokazao da takva aplikacija ima smisla, da može prilično efikasno odrađivati, dakle ispunjavati zadane zahtjeve prigode i vrlo vjerojatno da će u narednom razdoblju prigoda krenuti u realizaciju i produkcijske nekakve verzije te aplikacije koja bi onda ušla u redovnu upotrebu.